U Domu za starije i nemoćne osobe Dubrovnik otvorena je 155. izložba Udruženja likovnih i primijenjenih umjetnika Dubrovnik. Izložba predstavlja dugogodišnju suradnju kojom se nastoji uspostaviti interakcija između umjetnika, udruge i korisnika doma. Mislim da je ovo jedna od naših najkvalitetnijih izložbi iz razloga toga što s njome postižemo ono što u načelu svaki umjetnik želi, a to je zapravo da ima jednu punu pažnju s jedne strane, a s druge strane može podijeliti svoje osjećaje na način opet na koji to hoće. Udruga likovnih i primijenjenih umjetnika Dubrovnik okuplja oko 500 članova iz svih krajeva Hrvatske, ali i svijeta. Ovom prigodom na jedan humani način umjetnost je pronašla naše starije sugrađane. A ujedno ih i na neki način negdje u njihovim skrovitim i mislima i sobama potiče da i oni nešto eto stvaraju, jer u svakom čovjeku će ući umjetni. Veliki broj okupljenih štićenika koji nisu htjeli propustiti ovu zanimljivu izložbu pokazuje kako je ovo za njih važan događaj. Naši korisnici se svake godine vesele ovoj izložbi, aktivni su, onda reču mi ne možemo na izložbu, a izložba dođe k nama, onda posjeti je dosta i korisnika i rodbine. Odlično, ovo lijepo za skupina, pogodno na stare. Ovo je jako lijepo. Samo treba malo muzike da ima, malo da se može zaplesati. Jesmo stari, ali jesmo puni života. Pa ja sam redovito na ovim izložbama, jer sam nekakvi sastavni dio ovog kolektiva, tako da uvijek je dobro. Otvaranje izložbe uljepšao je svojim nastupom mladi gitarist Lovro Barišić, a svi zainteresirani koji žele pogledati ova umjetnička djela mogu to napraviti do 31. listopada. U Linđu se ovih dana pleše više no ikada. Užurbane su pripreme za skoru proslavu obljetnice 50 godina osnivanja i uspješnog djelovanja, a o tijeku istih u lazaretima su govorili Linđovci iz organizacijskog odbora Velike proslave. 50 godina već pjevaju i plešu u gradu, čuvajući baštinu našega kraja. Sada su se sve noge uigrale u pripremama za veliki jubilej. Treba doći na probe kad dođu veterani, kad dođu stariji ovi plesači, pa treba to vidjeti i opisati. To je nešto nevjerojatno, koliko entuzijazma među tim ljudima. Ima i koji jedva hodaju po ulici, ali bi htjeli plesati i hoće plesati, svi će doći na pozornicu. Slavit će se 2 mjeseca, a središnji je događaj krajem studenog, kad će se na istoj pozornici naći sve generacije koje će ponuditi raznolik program. Biće oni stožer, znači bit će Vrlika, bit će Eros onega svijeta zajedno sa orkestrom i zborom, bit će još bunjevački plesovi, Linđo i tako. Evo, čuli smo, plesači su spremni, jesu li i pjevači? Jesu, vježbamo mi još odavno, već za ovo. Nastupu gotovo 300 izvođača na pozornici pridružit će se Simfonijski orkestar i zbor Libertas. Budite sigurni da će 27.11. u sportskoj dvorani biti veliki spektakl. Spoj mladosti i iskustva osjeti se ne samo na pozornici, nego i u organizacijskom odboru proslave. Svi mi, bivši članovi i sadašnje generacije, će pokazati sve ono što smo učili i prošli proteklih 50 godina. Slavi i umirovljenik Sulejman Muratović Sule, koji je 30 godina bio direktor, a 46 godina umjetnički voditelj. I što za vas znači ova cijela priredba? Vrhunac karijere. To je nešto što rijetko ko može doživjeti, ali evo, ja sam doživio. Nakon 50 godina Linđa, grad će slaviti 1700 godina Svetoga Vlaha, čijem se zagovoru nadaju i Linđovci. Nakon Međunarodnog glazbenog festivala Dubrovnik u pozno ljeto, Dubrovački simfonijski orkestar nastavio je s još jednim zanimljivim festivalom, jesenji glazbeni Oskar. Festival je ponudio pravu lepezu raznolikih glazbenih događanja, od 5 koncerata koji su se održali od 29. rujna do 6. listopada u Atriju Kneževa dvora. Prve večeri publici su se predstavili zanimljivi gypsy jazz band Gađo Manuš, kojim je ovo bila prva suradnja s Dubrovačkim simfonijskim orkestrom.
U sklopu festivala Jesenji glazbeni Moskar u Kneževu dvoru koncert je održao i Dubrovački simfonijski orkestar pod ravnanjem uglednog slovenskog dirigenta Uroša Lajovica, dok je kao solistica nastupila međunarodno priznata pijanistica Jasminka Stančul. U Kneževu dvoru održan je i koncert na kojem se predstavio violinist međunarodne reputacije Goran Končar i Darko Jurković Jazz Quartet. Ovom prigodom promoviran je album Meeting Point, koji udružuje džez i klasičnu glazbu, a djelo koje je okupilo ove vrsne glazbenike je Kapričo za solo violinu i džez kvartet hrvatskog skladatelja Borisa Papandopula. Sticajem okolnosti, kolege, da smo ove dvije kategorije koje danas spadaju u klasičnu glazbu ovim koncertom povezali, ja mislim na zadovoljstvo i u ovom slučaju diskografa, na zadovoljstvo i nadam se i naše publike. Nastupom pijanistice Jasminke Stančul uz ravnanje uglednog slovenskog dirigenta Uroša Lajovica, Dubrovački simfonijski orkestar završio je program Jesenji glazbeni Moskar, a za kraj odabrana su Mozartova djela. Postscriptum ime je nove knjige fra Jakova Rafaela Romića koja je predstavljena u Franjevačkom samostanu Male braće. Fra Jakov Rafael Romić dosad je objavio 9 zbirki pjesama, a Postscriptum ima posebno značenje. Postscriptum prvo znači prije svega da ona dolazi poslije jednog zaokruženog životnog djela, a to su moje tri velike knjige. Prvo doktorski rad na latinskom, onda jedna etika, koja sadrži više tih dijelova, i onda zbirke pjesama koje su objedinjene, to su to i zaokruženo. Kao i svaka druga, i ova knjiga ima priču iza svoga nastanka. Fra Rafael Romić je prošle godine predstavio sabranu knjigu svojih pjesama, međutim, nakon toga se pokazalo da je ostalo još pjesama iz mladosti koje je njegova sestra čuvala, on nije znao da ih ona ima i one su ušle u ovu knjigu. Uz pjesme Postscriptum sadrži i priče za djecu. Ja sam zapazio da u našem krugu književnom postoji manje, nedovoljno pripovijesti za djecu, na primjer za Božić, da se u njemačkom jeziku puno više gaji pričanje, govor preko govora tog, govora, pričanja, može se puno ta poruka prenijeti, pa tako i poruka spasenja. Ovaj karizmatični Franjevac inspiraciju za pisanje pronalazi u svojim sjećanjima na djetinjstvo. Tu smo mi kao djeca igrali nogomet, mi nismo igrali na nekom terenu, ovdje smo igrali nogomet, polupali smo dosta prozora, ali smo naučili biti ministanti, rado biti ministanti. Uz činjenicu da Postscriptum predstavlja značajan doprinos Dubrovačkom književnom krugu, vrijedi istaknuti i sljedeće. Više je važna zbog toga što govori o neke osobne stvari iz života tog fratra, tog Franjevca, dakle našeg sugrađanina koji je imao izuzetno bogat život, prepun i nedaća zbog političkih, zbog razloga robijanja, zbog gladi, neimaštine, zbog putovanja po svijetu. Autor ističe kako Postscriptum nosi važnu poruku. Ako je neka poruka o anđelima, čujete, možda vas potakne na to da se upitate kao Vladimir Nazor, a što će ti vjera ako nema anđela? Kakva ti je to vjera? Djetu, to bi bila tuga i nevolja. Ne samo će, ali ima i džavlića. Ja sam ih malo poljepšao. Da ne budu baš onako, da ne budu strašila. Jer nemojte strašiti djecu. Ni džavlićima. Takvim sjajem može sjati ono što je prošlost sad, što ne može da se vrati, što je bilo ko zna kad. Ljubav naših ranih ljeta za oboje bješe jad, sad je prava, sad je sveta kada više nisam mlad. Stihovima Arsena Dedića dr. Anton Car u galeriji Artur otvorio je izložbu akademske slikarice Jagode Bujić, osvrnuvši se na dugogodišnje prijateljstvo, ali i na doprinos koji umjetnica daje gradu. Izložba sadrži crteže koji su zapravo skice za autoričine veće eksponate. A one su nastale u mom ateljeu u Dubrovniku, koji je naravno mali, koji traži mali format, ali pogotovo ove žute, to su sad buduće skulpture i vidit ćete tu ima jedna fotografija sa radovima koji su već realizirani u veliko. Ovo su uglavnom skice za
druga ostvarenja. Ne vjerujem u inspiraciju, ona zapravo nastane kada čovjek ima potrebu da realizira neki svoj san ili želju, naglašava Bujić te dodaje. Za izložbu u Tejinoj galeriji sam namjerno držala se malog formata i jednog razmišljanja koje se drži crteža. Znate, crtež je najbliži izgovorenoj riječi, kao što je boja najbliža emociji. Dakle, ovdje smo bili na crtežu, dakle znači na razmišljanju. Dio predstavljenih crteža prenosi reakcije i osjećaje koje je slikarica proživjela prateći događanja oko migranata koji zbog rata bježe iz vlastitih domova. Prvi put sam zapravo proslikala na neki način u ove četiri slike koje su posvećene Lampeduzi, odnosno zbjegu, odnosno migraciji. To se vidi i na fotografiji koja je na ulazu galerije, gdje sam ja zajedno sa jednim svojim velikim kolažom koji je realiziran već u Provansi. Slike Jagode Bujić krase galerije diljem svijeta, ali i naslovnu stranu Benetonovog kataloga minijatura koji sadrži preko 4000 dijela iz cijeloga svijeta. Na maloj sceni kazališta Marina Držića, Teatru Bursa, održana je konferencija za medije na kojoj su predstavljeni ovosezonski premijerni naslovi. Riječ je o 6 predstava, od kojih će 4 biti prikazane na velikoj sceni, a 2 na maloj. To su Kazin, redatelja Ivice Kunčevića, Duša od krumpira Ozrena Prohića, R2 Mladena Vukića, Dr. Faust Matka Sršena, Lula Staro kapetana Ivana Plazibata i Bjegunke Neni del Mestre. Ova druga sezona četverogodišnjeg programa koji je dobio prolaz od strane kazališnog vijeća i gradskog vijeća je nazvan roman drama, odnosno dubrovački roman drama. Nekako nam je ideja bila iz te bogate i dubrovačke baštine, ali ne samo i dubrovačke baštine, znači onaj neke, ajmo reći, zanemareni dio, ko što je taj jedan poprilično bogat fundus romana dubrovački koji se na sceni baš nisu do sad, neki jesu, a neki nisu izvodili. U Saloči od zrcala predstavljena je zbirka priča za djecu Zipka za snove umirovljene učiteljice Marije Đanović. Knjiga sadrži 46 priča za djecu uzrasta od 7 do 12 godina. Nastala je kao i sve druge priče, moje priče, na taj način što je još uvijek kod me razvijena možda kao kod djeteta, a i ljubav prema djeci me inspirirala da je napišem. Priče, naglašava autorica, najviše govore o prirodi i dječjem svijetu. Priroda me inspirira dosta, jako volim prirodu i biljke, životinje, a ispred njih bi stavila svakako djecu. Iza Marije Đanović 30 je godina rada s djecom, pa nije ni čudno što je knjiga predstavljena u zanimljivom kolažu čitanja priča, glazbenih točaka, recitacija i baletnog nastupa uz učenike umjetničke škole Luke Sorkočevića i osnovne škole Marina Getaldića. I ovo je baš trenutak kad se mogu indirektno družiti s njima. Maja Milošević istaknula je kako su upravo ovakve priče ulaznica za Europsku uniju, te da prelaze granice Hrvatske, približavajući nas vrijednostima nekadašnje Europe. Predstavljanje knjige nazvala je svečanošću lijepe riječi, ali ne bilo koje. Lijepe riječi za djecu pune bajkovitosti, mira, blaženstva. Ono što izdvaja priče ove zbirke od drugih, naglašava Milošević, je činjenica da je svaka priča zapravo slika za sebe. Svakom djetetu prije spavanja treba neka lijepa priča sa sretnim završetkom. Maja toga ima u izobilju. Bilo bi lijepo da svaki dom u kom ima dijete ima primjerak takve knjige. Promociju zbirke priča Zipka za snove Marije Đanović organizirali su Društvo za afirmiranje i promicanje knjige i stripa Slagalica i Dubrovačke knjižnice Dubrovnik.